Zašto ne pijemo češće čaj? Razlozi su brojni, mnogi još uvijek nemaju tu naviku, neki strahuju da su tretirani pesticidima, drugima je draža kava. Pa tako na kraju ispadne da obično kada smo bolesni posežemo za šalicom ovog toplog, a stručnjaci ističu i zdravog napitka. To su najčešće prilike kada se čaj konzumira, međutim izuzetno ljekovito i za opće blagostanje tijela i regeneraciju i prevenciju mnogih bolesti jeste važno piti bar jednu šalicu čaja dnevno, a bilo bi preporučljivo 3-4. Svi čajevi sadrže antioksidativne komponente, a one su nam jako važne za opće stanje tijela i za prevenciju različitih bolesti. Svi biljni čajevi na osnovu svoje glavne komponente imaju ljekovito svojstvo, a pravi čajevi u koje ubrajamo zeleni, crni, bijeli, žuti, crni čaj jesu čajevi koji se koriste zapravo za regeneraciju tijela. U mnogim kulturama ispijanje pa i samo spravljanje čaja smatra se pravom umjetnošću. Tu su, mislim, rekla bi najposebniji Japan i Kina koji imaju posebnu tradiciju kako pridržavaju čaj, da niko ne smije zakasniti na ispijanje čaja, 15 minuta ranije moraju doći. Recimo zeleni čaj, on se natapa točno sat vremena prije nego što će se konzumirati. Oni zaista jako puno vode računa, recimo čaj se mora držati sa dvije ruke kako bi se izrazila zahvalnost prirodi prije konzumacije i slično. U našim krajevima nemamo još uvijek takvu tradiciju ispijanja. Ali ipak raste zainteresirano za konzumaciju čaja i zdravije alternative iz prirode, poručuje Zorić, koja je održala predavanje Znanost u šalici čaja, prvo u mjesecu ljekovitog bilja na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu u Osijeku. Sljedeće je već u utorak u 17 sati kada stiže Gabriela Vrbetić, koja će nam u stvari pričati o samoniklom ljekovitom bilju, ali isto tako ćemo tijekom radionice raditi i na razvoju jako zanimljivih napitaka, čarobnih i za imunitet, ali isto tako i neki eliksir, napici za život i slično. A krajem svibnja imat ćemo priliku zakoračiti u svijet ljekovitih pripravaka. To ćemo raditi u suradnji sa Kulturno-razvojnim centrem općine Bilje, gdje ćemo u stvari osim uvodnih predavanja ljudima pokazati i proizvodnju jedno desetak različitih biljnih pripravaka, odnosno preparata, i to sve onih preparata koje oni danas sutra mogu sami kod kuće proizvoditi. Sva predavanja i radionice su besplatne, a detaljan program je moguće pronaći na stranicama fakulteta.